Razlike u strategijama parenja kod žena mijenja se ovisno tijekom menstrualnog ciklusa. Tako u predfolikularnoj fazi želja za kratkoročnim parenjem je na vrhuncu, dok u tom razdoblju raste ženska preferencija za maskulinim licima i glasovima, kao i isto tako simetričnim licima. U toj fazi žene su sklonije provokativnijem oblačenju. I postoje određene razlike s obzirom na životni vijek. U ranim 30. godinama dolazi do vrhunca seksualnih želja žena, isto kao što je to razdoblje vrhunac plodnih ovulacijskih ciklusa. Nakon tog vrhunca dramatično se povećava vjerojatnost rađanja djece sa genetskim poremećajima. Kod nasljeđa suprotstavljaju se teze da li smo mi naslijedili tendenciju za dugoročno parenje ili za kratkoročno parenje. Dakle, kada ćemo stupiti prvi put u seksualni odnos, životni broj naših seksualnih partnera i socijalna seksualnost. Naslijeđene strategije parenja su snažnije kod muškaraca. Trivers-Willardova hipoteza, suprotstavlja ko ima veći reproduktivni potencijal, muškarci ili žene. Dokazano je ovom teorijom da muškarci imaju veći reproduktivni uspjeh zbog mogućnosti poliginičnog parenja, većeg broja žena i velikog broja potomaka. No, moraju imati potrebnu kvalitetu koja žena ima, koju žena želi, to su visok status i obilni resursi. Kada jedna obitelj ima visok status i obilne resurse, oni će preferirati više da im se rode sinovi nego kćeri, dok obitelj koja nema tako dobar status će preferirati kćeri jer će se one bolje udati. Dokazano, potvrda ove teorije je da žene iz bogatijih država koje imaju pristup bogatstvu češće rađaju sinove nego samohrane majke koje rađaju djevojčice. Razlike između kultura, da monogamne udane žene više imaju sinova nego poligamno udane. Znači, osim razlika s obzirom na spol i individualnih razlika u sustavima parenja, postoje i kulturalne razlike. Primjerice, plemenske kulture sa višom razinom patogenih prijetnji naginju poliginom sustavu iz razloga što parenje sa više različitih, u slučaju muškarca, parenje sa više različitih žena povećava njihovu genetsku varijabilnost, što opet povećava šansu za preživljavanje. Još jedna zanimljiva stvar, operativni omjer spolova i sustava parenja, koji kaže sljedeće. Ukoliko se u nekoj populaciji omjer muškaraca i žena takav da muškaraca ima manje, oni predstavljaju jedan ograničeni resurs i žene se moraju nadmetati u tome da dobiju pristup tom ograničenom resursu, a s obzirom na to da su muškarci općenito skloni kratkoročnim strategijama, u onim kulturama ili populacijama gdje je taj omjer niži za muškarce, muškaraca ima manje, dolazi do toga da su kratkoročne strategije parenja više prisutne, kao što je to i poligamija. A ukoliko je situacija obrnuta, znači da žena ima manje, onda one predstavljaju ograničene resursi, muškarci se pak moraju nadmetati time da privuku žena, privlače žene s onime što žena općenito više privlači, to su to je dugoročno parenje i u takvim zajednicama, monogamnih zajednica je više, manje broj razvoda brakova i muškarci imaju veću želju za ulaganje u potomstvo. Ukoliko pak je, opet se vraćamo na obrnutu situaciju gdje je muškaraca manje, isto je zanimljivo kako ženska seksualnost raste, kako je manje ograničeno orijentiranje na kratkoročno parenje, opet ono što muškarci preferiraju. Za kraj, još ćemo spomenuti stres, kako ono utiče na razvoj strategije. U zemljama u kojima je visok stres, visoka stopa mortaliteta, gdje se roditelji manje brinu o djeci, ta djeca će razviti kratkoročne strategije parenja, reproducirat će se rano i vrlo često, dok u zemljama u kojima je niska stopa mortaliteta, koji imaju obilne resurse, razvit će djeca dugoročnu strategiju parenja, to jest ulagat će u manji broj potomaka. I da zaključimo, sustavi parenja obuhvaćaju
od monogamije do poligamije, od kratkoročnog do dugoročne strategije. Odabir taj ovisi o spolu, o okolnostima te o kulturalnom kontekstu i znanje može se primijeniti dakle, na probleme koje se javljaju u politici.